A ja mogu reći, Krešo Topić, vozač. Ok, dobro. Sad 5 do 12 će se trubiti diljem Hrvatske, neće to biti samo Zagreb. Koja je intencija, koji je cilj, što traži? Skretanje pažnje. Znači, nas je skretanje pažnje na to da smo jedina žurna služba u Hrvatskoj koja nema skraćeni radni vijek. Što je nam je 98. ministar Hebrang tada uzeo. Znači, tada se uzelo pokretom pera i sad se tvrdi da se to ne može vratiti samo tako. Mi smatramo da može i mislimo da je velika nepravda što nemamo jedinu. Zašto mislite da može? Jeste li već s nekim razgovarali? Pogledajte, svi uvjeti postoje. Svugdje u Europi, svugdje u svijetu to postoje. Znači, to nije nešto što je izmišljeno, nije nešto što je od juče. Znači, zašto se u Hrvatskoj to odgađa i zašto u Hrvatskoj jednostavno ne može odgađati? Koliko na dan, recimo, odradite tih intervencija i evo, koliko je vama još ostalo do mirovine? Do mirovine je ostalo dugih 33 godine, a na dan, a gledajte, prosječno 10 intervencija, naravno, nije u svih 10, nije uvijek nošnja, nije uvijek kritično, ali gledajte, da imate dvije nošnje dnevno, mislim da je to i više nego dovoljno. Što je to? Rastegnuto, ajmo tako najlakše, rastegnuto na sve strane, znači sve se opet lomi preko naših leđa i leđa hitna bolnica, a na nas se najmanje pazi. Koliko vama zahtjevan cijeli posao? Pa gledajte, kad vodite posao, nije on toliko zahtjevan. Ako pričamo sad o nekakvim fizičkim, jako zahtjevan fizički, što se tiče nošnje, što se tiče brzine, stresa, sve je jako. Kako su zahtjevni pacijenti? Pa gledajte, ima i oni što su više zahtjevni, ima što su nisu, ali u globalu jako težak i psihički i fizički. Evo, još samo kratko, 2018. je bio veliki prosvjed, od tada ništa. Štrajk, dobro. Planirali se 2018. je prosvjed na Markovu trgu. Tako je. Planirali se nešto u dogledno vrijeme i što ako ni ovom sirenom 5 do 12 danas ne Pa prosvjed je u planu na proljeće, sad točan datum naravno bit ćete obavješteni. Pa gledajte, mislim da je 5 do 12 je došlo u svemu, tako da mobilizirano se u svim gradovima i može, svaki ponedjeljak ćemo krenuti, ali na kraju će doći svaki sat, pa vidjet ćemo ko će prije posustati. Hvala.